Nakon hercegovačkog derbija u prošlom kolu, aktualne prvake Bosne i Hercegovine i u ovom kolu očekuje još jedan težak nogometni ispit. U okviru petog kola BHT Premier lige, nogometaši Zrinskog će u subotu na stadionu pod Bijelim brijegom ugostiti trenutačno vodeću ekipu na ljestvici Tuzlansku Slobodu. Posle derbija sa Širokim čeka nas odmah utakmica sa Slobodom, koju i mi izuzetno cijenimo i koja je sigurno jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi. I prošle godine su nam bili skoro takmac za prvo mjesto do samog kraja, tako da nas čeka zaista jedna kvalitetna ekipa. Što se tiče nas, naravno mi u svakoj utakmici ćemo ići i u svakoj utakmici nam je cilj da osvojimo nova 3 boda. S obzirom da je utakmica sa Slobodom već treća u samo tjedan dana, trener Marinović se osvrnuo i na fizičku spremnost svojih igrača i na moguće promjene u startnih 11. Možda bude neka promjena, ali u suštini opet smatram da mi bez obzira na sve to da smo spremna ekipa i da opet možemo to sve izdržati što se tiče tog tempa. Tomislav Tomić, veznjak Plemića i jedan od najbolje ocijenjenih igrača Zrinskog u dosadašnjem dijelu prvenstva, također je svjestan kvalitete koju posjeduje sutrašnji protivnik. Po meni možda je ekipa koja je čak i bolja nego prošle godine. Doveli su par izuzetno dobrih igrača, dosta su možda pametniji, iskusniji, igraju dosta čvrsto, ali ipak mislim da mi ako budemo pravi i da primijenimo igru na terenu iz Širokog prvo poluvrijeme, da moramo tražiti pobjedu, pogotovo što igramo pred domaćim navijačima. U posljednjih 5 ogleda između ove dvije ekipe koji su odigrani na stadionu pod Bijelim brijegom, Plemići su svih 5 puta izišli kao pobjednici, uz ukupnu gol razliku od 8 postignutih i samo 1 primljeni pogodak.